Nakon više desetljeća čekanja, Velika Gorica konačno je dobila gradski bazen. Dva dana prije nego što ćemo obilježiti Dan grada, bazen je i službeno otvoren, na zadovoljstvo djece, rekreativaca i sportaša koji će ga moći koristiti već od srijede u 6 ujutro. Izgradnja je trajala oko 19 mjeseci, dakle vrijednost radova je 39,5 milijuna kuna sa PDV-om. Isključivo dakle financirano iz gradskog proračuna. Inače, sam bazen je od ideje, dakle, do projektne dokumentacije i svega ostaloga pripreman 2016. godine. U tako jednom relativno kratkom roku, obzirom da smo dakle godinama, desetljećima čekali da se izgradi bazen u Velikoj Gorici, sada imamo dva zatvorena bazena i očekivanju smo nastavka izgradnje dakle vanjskih bazena. Prve su u bazen skočile djevojke iz zagrebačkih klubova sinkroniziranog plivanja, a nakon njih i velikogorički osnovni školci koji će ga najviše i koristiti u budućnosti. Velika Gorica je dobila ne samo dakle bazenski kompleks koji ima sve svoje prateće sadržaje, nego je to športsko-rekreativni i školski bazen koji će služiti dakle našim sugrađanima, našoj djeci, a služit će naravno i našim sportašima, jer od sada se eto vodeni sportovi mogu odvijati i u Velikoj Gorici. Otvaranje bazena svojim je prisustvom uveličala i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović, koja je u svome obraćanju okupljenima istaknula kako se Gorica razvija kao samostalan grad s vlastitim identitetom, u kojem se posljednjih godina razvijaju brojni projekti, posebno prometni, ali i gospodarski. Grad koji broji više od 60 tisuća stanovnika, kazala je predsjednica, zaslužio je svoj bazen. Jednako kao što je ovaj projekt zaslužio da mu na otvorenje dođe predsjednica države. Ovdje u Velikoj Gorici sve više ima dakle sadržaja koji se mogu konzumirati i koji se konzumiraju dakle ovdje na ovom prostoru. Nije ni potrebno da ići do samoga Zagreba. Pa eto, i ovaj bazen je nadogradnja tog dobrog fiskalnog i gospodarskog kapaciteta koje ovaj grad ima, i ja mislim da je to predsjednica prepoznala, odnosno da je na taj način i ona dala svoj doprinos i zahvalnost, dakle i pokazala nam je određenu dozu ozbiljnosti onome što radimo, i hvala na tome. Nakon svega, ostaje samo pripremiti opremu za kupanje i početi koristiti toliko dugo čekani bazen.